Novogodišnji paketići. I ove nove godine na sve strane planete Djed Mraz paketićima obraduje još jedno malo dijete. U decembru, mjesecu druženja, jelki, poklona, slavlja, darivanja, praznik je cijeloga svijeta, radost, veselje svakog djeteta. Popne se na kuću s poklonima, radost donese onim najmlađima, djeda sa bijelom bradom, poklone kroz dimnjak spušta kradom. Autor i recitacija Edin Šarić.